Predsjednik Republike jučer izdaje priopćenje da zabranjuje prelete borbenih aviona iznad gradova, da se ne uznemiravaju građani i traži istragu, to je njegova naredba. Ko je upravo ovo nekom sukobu? Jedino znam da hrvatski građani nemaju nikakvu korist od ovog ponašanja. Naši vodeći ljudi u zemlji se nadmeću kao dva razmažena tinejdžera. Situacija nije dobra i rekao sam malo prije u Saboru, neki lideri se uzdignu iznad svojih naravnih sposobnosti u krizi i pokažu pravo vodstvo. Nažalost, kod nas suprotno je slučaj, dakle oni se nadmeću, pokazuju sposobnosti samo nadmudrivanja. Ovo jučer po meni je bilo nepotrebno, prelet, dakle to neće vratiti mir građanima. Ono po reakcijama što sam vidio od običnih ljudi koji se meni javljaju nisu baš sretni time. Međutim, izvan Hrvatske isto ljudi na vrhu NATO saveza ne ulijevaju povjerenje. Dakle, glavni tajnik ne zna da je letjelica pala baš u Zagrebu, ne izvan Zagreba, to je tri puna dana nakon događaja. Prema tome imamo na puno razina zapravo nesposobnih ljudi koji, rekao bi, nisu dostojni svojih funkcija. Navodno, jutro sam čuo da je to preletanje bilo unaprijed dogovoreno kao jedna vojna vježba. Pretpostavljam da je predsjednik, barem nadam se da je bio obaviješten, ako nije, to upućuje na velike probleme i sad to izlazi u javnost i šteti cijeloj Hrvatskoj. Dakle, građani traže odgovorno ponašanje. Ja sam rekao jutros da su ovakvi ljudi vodili zemlju 90-ih, postavlja se pitanje da li bi ikad oslobodili svoj okupirani teritorij. Ali znate koji ima pravo na život? Pa ja mislim da predsjednik ima pravo davati ovakve naredbe glavnom stožeru, međutim činjenica jest da ovo ustavno uređenje otvara jako veliki prostor za konfuziju pa i ono prebacivanje odgovornosti, što nije dobro. Bilo bi za sve nas jako korisno da se što prije i što točnije to definira.